Dobro večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. U više navrata proteklih dana javljali smo o snažnim olujama i tornadima u Sjedinjenim Državama. Nažalost, to moramo učiniti i ovaj put. Sinoć u nizu tornada poginule su najmanje 173 osobe. Brojni gradovi i naselja američkog juga sinoć su bili pogođeni s više tornada. Na području od Mississippija pa sve do Marylanda zabilježeno je više od 150 tornada koji su uništavali sve što im se našlo na putu. Samo u saveznoj državi Alabami potvrđena je smrt 128 osoba, a najteže razaranje zabilježeno je u gradu Tuscaloosa. Gradonačelnik Tuscaloose kaže da je gradska infrastruktura uništena, najmanje 12 osoba poginulo je, a stotine su ozlijeđene. Predsjednik Obama proglasio izvanredno stanje za Alabamu, što znači da se mogu angažirati resursi savezne vlade za pomoć toj državi. Slična situacija je i u Mississippiju, gdje se broj poginulih u tornadima povećao na 32. Meteorolozi kažu da bi ovo mogao biti jedan od najgorih valova tornada u američkoj povijesti. Na tisuće građana ostale su bez domova, a stotine tisuća nemaju struju. Dan nakon što je Bijela kuća objavila rodni list američkog predsjednika Baracka Obame kako bi pokušala utišati ničim utemeljene tvrdnje da on nije rođen u Sjedinjenim Državama, ova priča poprima daljnje epizode. Donald Trump, pretendent na republikansku predsjedničku nominaciju, pitanje rođenja američkog predsjednika učinio je glavnom temom svojih medijskih nastupa. Jučer, nakon što je Bijela kuća objavila rodni list predsjednika Obame, Trump je čestitao sam sebi. Ponosan sam na sebe zato što sam uspio učiniti ono što nikome do sada nije pošlo za rukom. Sada je međutim on sam na potezu kako bi ispunio svoje javno dano obećanje. Možda ću objaviti svoju poreznu prijavu kad Obama objavi svoj rodni list. U međuvremenu predsjednik Obama sa suprugom gostovao je u televizijskom šou Oprah Winfrey koji će biti emitiran u ponedjeljak, te se govorilo i o ovoj kontroverzi. Znam gdje sam rođen, bio sam tamo i svega se sjećam, našalio se predsjednik Obama. Naše emisije i videozapise možete pogledati na youtube.com/ovdjeWashington. Pozornost svjetskih medija usmjerena je na Britaniju, gdje se dovršavaju posljednje pripreme za vjenčanje princa Williama i Kate Middleton. Mladenci su sinoć nazočili probi vjenčanja koje će, kako se procjenjuje, sutra pratiti 2 milijarde ljudi diljem svijeta. Neki već danima kampiraju na ruti kojom će proći povorka kako bi imali što bolji pogled. Tu smo pronašli i Scotta Ankina iz Washingtona. It's a once in a lifetime. Ovo se događa jednom u životu. Zanimanje za vjenčanje kraljevske obitelji ne pokazuju samo čestitari i dobronamjerni ljudi, već možda i oni koji se protive britanskoj vladi ili monarhiji. Stručnjaci međutim kažu da su britanske snage sigurnosti dobro uvježbane i iskusne kako bi sve proteklo bez problema. Na osiguravanju vjenčanja bit će angažirano 5000 policajaca. Kao što se očekivalo, Miami Heat dovršio je posao protiv Philadelphia 76ersa i plasirao se u drugi krug doigravanja gdje će igrati protiv Boston Celticsa. Dwayne Wade postigao je 26 poena, Chris Bosh ubacio je 22, a LeBron James 16 za nepretjerano uvjerljivu pobjedu 97-91. U sljedeći krug prošao je Oklahoma Thunder. Kevin Durant bio je prvi strjelac pobjedničke ekipe s 41 poenom, no Oklahoma protiv Denver Nuggetsa nije bilo lako. 4 minute prije kraja zaostajali su 9 poena, no onda je na scenu stupio Kevin Durant i preokrenuo rezultat. San Antonio Spurs bili su na rubu ispadanja protiv Memphis Grizzlija. Najprije 10 sekundi prije kraja Manu Ginobili pogodio za 2 poena iz gotovo nemoguće situacije, a potom manje od 2 sekunde prije kraja Gary Neal ovom jetricom izborio produžetak u kojem su na posljedku Spursi slavili. Memphis ipak vodi s 3-2, te im je za prolazak u sljedeći krug dovoljna još jedna pobjeda. To je bilo sve za večeras iz Washingtona. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja. We'll be right back.